Dobar vam dan, evo nas zadnji dan u tjednu u emisiji Sve u 16. Sa mnom je kolegica, glavna urednica Radio Juga, Dalija Prce. Dalija, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, draga Ivana, tebi i svim našim gledateljima, skoro sam rekla slušateljima. Pa dobro, i gledateljima i slušateljima, osim nove frizure koja je sjajna, sve pohvale, imamo još nešto novo za najaviti, to je nova programska shema Radio Juga. Tako je, hvala ti što si mi dala priliku da obavijestim sve naše gledatelje, jer se možemo gledati i slušati od 8 do podne svakog dana na Dubrovačkoj televiziji, isto tako naravno na frekvenciji 96.9. Uvijek su promjene dobro došle, ali naravno se teško priviknuti, ja to znam, ali sigurna sam da će se naši slušatelji i gledatelji priviknuti. Malo smo skratili informativne minute, što ne znači da one neće biti kao inače, naravno uvijek točne, provjerene i svježe. Uveli smo malo i zabave, ali čisto više nekih javljanja mene i kolege Stjepa, čisto eto da nekako razbijemo malo tu monotoniju, imamo nešto i nove glazbe, tako da stvarno se veselim ovim promjenama u novoj godini. U 21 sat će moći slušati naše emisije, u 23 sata pregled dana. Naravno, vikend na jugu je rezerviran samo za zabavu i nešto malo informative. Pa evo, ja se isto veselim, moram priznat. Svi znaju da nisam baš neki ljubitelj previše informative, jeli, moramo se informirati, ali ipak čini mi se da smo zatrpani tim ozbiljnim, teškim informacijama i da nam upravo veselijih tema i zabave nedostaje. Pa nedostaje. Moram priznat, nekako uvijek osluškujemo naše slušatelje, pa krećemo sa tim krugovima. Ti sama znaš, u našem poslu je to jako važno. Ti tako kontakti i održane kave i tako nešto slično. Pa smo odlučili donijeti slušateljima što mogu vidjeti, čuti, pogledati. Nije da nema sadržaja, ima, uvijek to može biti malo bolje, ali da ima. Ali dosta puta čujem, pa ja nisam znala da se to održava, ja nisam znao da je to bilo. Pa evo, Sofar kod tebe su tako bili je to najavili. Dosta ljudi nije znalo ni što je to, ali ovako kroz ove emisije, jutro, kroz radio, popodne s tobom i Sve u 16, isto nešto saznaju, pa onda dobijemo feedback. Aha, ili povratnu informaciju, zapravo hrvatski se moramo izražavati. Tako je, povratnu informaciju. Pa evo, da, čula sam to na radiju, gledala sam to na televiziji, tako da mi je to drago i nekako smo to odlučili u tom smjeru ići, naravno, uz glazbu. Informacija, informativa je ključ. Ma tako je, naravno. Naravno, ima i toga, neće niko biti zakinut, ali smo eto uveli te neke sitne promjene i mislim da se odmah osjeti i glazba. Jako mi se sviđa. Do duše, ono što meni, ba čak moram priznat, malo zna zasmetat, kad ljudi reču, ajme, u gradu se ništa ne događa, grad je mrtav. Grad apsolutno nije mrtav. Ja imam dojam da je od sezone se samo nas stavilo i da nije stalo. Međutim, upravo je u tome ključ. Puno se toga događa, a vi nemate pojma da se to događa, osim ako mediji vam tu pomognu zaista i to više puta i istaknuti, predstaviti nešto, a onda i podsjetiti da je nešto krenulo. Upravo tako, ljudi ne znaju, jer stvarno toga ima. Mislim da evo, ako se ne varam, od nekako 2021. druge, pa sad evo ova 2023. dobro počela, stalno nešto imamo. Ma tako je. Ali mi, ako nas neko ne dovede pred gotovo, yes, ne kaže nam u 8 sati, ne znam, u Atlan centru će se održati to i to, mi nećemo doći. Zato upravo ovako, kroz tvoju emisiju, evo sada i kroz jutarnji program Radio Juga, nadam se da će puno toga saznat. Pogotovo, meni je jako drago kad lokalni, naši sugrađani, susjedi, prijatelji, ljudi, kad odluče nešto organizirati, to mi je posebno drago i to ono s posebnim gustom i čarom želim najaviti, jer kad se neko ko treba nije potrudio, onda tu građani uzmu stvar u svoje ruke. Pa evo, i jako mladih ljudi nešto organiziraju, nešto žele, kupaju, traže. To stvarno treba promicati, to treba istaknuti, to treba biti trajno zabilježeno ovako kroz emisije. Apsolutno se slažem. Moram priznat da evo, čak i u ovom poslu, na ovom mjestu, pa mi se zna dogoditi da mi neke super stvari promaknu i poslije ja reći, najme nisam znala. Dakle, koliko je bitno to stalno ponavljati i zaista davati medijskog prostora tim sjajnim, kao što si rekla, projektima ovih naših sugrađana, pogotovo
pogotovo te mlade ekipe, i ti si ih ugočavala tamo iz Tupa, te urbane četvrti koja raste, rekla bi cvate čak, zaista svega fantastičnoga tamo ima. Za vas koji još niste navratili, svakako preporučam. I ne želim čuti, nemam gdje parkirati, gdje ću s auto, da. Stvarno to ne želim čuti. Baš smo razmaženi. Više, lijepo je vrijeme, lijepo prošetati, osim ovi koji su mm-hmm. okolo, ja razumijem, Košica, Župa, naravno, ali mi koji smo u gradu, pa mislim sve, tako smo zahvalni, živimo u malom gradu, za sve nam treba nekih 15 točno. Minuta pješke. Uostalom imaju autobusne linije, možemo ih koristiti. Mm-hmm. U svakom slučaju nema opravdanja i mislim jedan put kad ljudi krenu na takva neka okupljanja i događanja, onda shvate, aha, pa nije ni ovo loše, umjesto da sjedim doma, tako malo je. Vidjeti ljude. Mislim, nekad nisu ni financije ključ, postoje događaje na kojima ne treba puno potrošiti. I upravo sam se na to htjela bazirati što se tiče te potrošačke košarice i općenito mm-hmm. svega. Uvijek nam je puno ćemo potrošiti, a ne moramo mi puno potrošiti. Sve se to može nekako izbalansirati i ne moramo ostaviti ne znam nija koliko novaca da bi otišli u kazalište, ne znam, da bi otišli na bilo kakav događaj. Mislim da svak može priuštiti sebi jedno piće. Naravno. Kad si spomenula kazalište, evo upravo danas kod mene gostuje ravnatelj Paolo Tišljarić, pa ćete čuti detalje o programu za 2023. godinu. Eto i tu imamo svega. Upravo o tome i pričamo, mm-hmm. kako treba stvarno ljude potaknuti. Aha, pa evo, to mogu večeras poći pogled, zašto ne? Kinematografiju u Dubrovniku, oni imaju prilagođene cijene karata, pa ne mora to biti kino, tako je. Da sad ne bi reklamirali. Naravno. Ali ovo je ustanova u kulturi, u gradu, zašto ne bi iskoristili i sa 10 kuna odveli svoje dijete. Upravo to. I sami pogledat film, a da ga ne gledamo ispred ekrana doma. Opet i drugčiji doživljaj. Naravno da je, a izbor filmova je zaista bolji. Imamo sve, i kokice, i tamo se možete počastiti. E sad, ne mora vam baš biti fotelja za razvuć. Stvarno, ima svega. Ono što mi je posebno drago, da li ja vjerujem da si ti primijetila, sadržaja za djecu i mlade je sve više. Spomenuli smo se evo kazališta, sad upravo će Paolo i najaviti, a i doće mi glumci u ponedjeljak, tako da budite također uz emisiju Sve u 16. Umišljena mišica nam igra. Igrao nam je sad nedavno Mačak u čizmama, dakle tu super dječjeg sadržaja. Pa onda s druge strane, posve druga vrsta, Zajednica tehničke kulture, oni imaju razne radionice za djecu, zaista fantastične radionice maketarstva, svašta nešto, čak 3D projektiranja. Znači, stvarno ima. Stvarno ima. Evo sada kada smo spomenuli, ja ću ugostiti u svojoj emisiji Predsat jednu mladu balerinu koja je rekla, dosta mi je više da nemam prostora, mm-hmm. dosta mi je da nemam termina, da nema sadržaja za djecu. Mislim, to je cura koja je 2002. godište, dakle 21. Wow. godinu, studentica je na restauraciji odlučila otvoriti svoj baletni studio. Genijalno. Će dolaziti i odrasli, i ako je neko možda nekad želio plesati balet ili se samo istegnuti, odlučila je svoj prostor, je sama uredila, štedila, renovirala i sada će otvoriti svoj baletni studio koji će, to ako sve bude ok, započeti s radom od Svetoga Vlaha. I upravo te priče želim potaknuti. Tako to je. Želim gurati da ljudi čuju. Na super je poziciji, super mjestu, postoji parking, to je nekako nam... Joj, to nam je najbitnije. Primarno, tako da, eto, to je isto jedna lijepa vijest, informacija, evo, koju ćemo mi mediji pomoći malim lokalnim građanima mm-hmm. koji će, eto, dobiti priliku pokazati ono što znaju, ono što vole, ali opet to je roditeljima super. Evo i ti si roditelj i naravno. Super je kad stalno dobivamo neki sadržaj gdje ti možeš ostaviti svoju djecu sat, dva, obaviti spenzu, platiti mm-hmm. račune. A znaš da je kvalitetno. Tako je. Tako. Ali dobro, s obzirom da je rekla, znači i za djecu i za odrast, znači mogli bi mi Dalija se okušati. Upravo sam ju pitala, barem neko istezanje, razgibanje ili bilo što slično. Da probamo stati na prste. Pa zašto ne? Evo šanse. Ali dobro, dobro, možemo dati šanse. To je rekla kad smo razgovarali, ali ne želim čuti, nema šanse, ne želim čuti, imam dvije lijeve, ne želim čuti, nemam ritma, nemam ničega, sve se može. Sve se može, da. Malo truda, volje, želje, samo se treba opustiti, nasmijat se, zabavit se. Malo prije pričam s kolegom, ja ga zovem, pa što guraš taj petak 13. kvragu, je, danas je petak 13. Ja nemoj... Jo, jes, evo nisam ni znala, ne želim znat. Ja, kaže, nemoj mi to, ma ne, kaže, ja sam to krenula na dobro, na šale, dobro, onda okej. Onda okej, tako je. Dalija, hvala ti lijepa.
Hvala tebi, draga Ivana, što si mi dala priliku da najavim novi program i uvijek mi lijepo s tobom porazgovarati. Također, sad bi ja mogla uru, ali Paolo me čeka. Svakako, nešto što sam željela s vama podijeliti, za slučaj da niste tad bili na Stradunu, sjajna izvedba. Maja Grgić, naša famozna koja ide na Doru ovih dana, ćemo pustiti i spot koji je upravo izašao. Međutim, nacionalna televizija trenutno ima jedina pravo do određenog datuma ga puštat, tako da evo, Maja me zamolila da pričekam koji dan, ali onda ćemo ga i mi svakako vam prikazat. A sad, onaj njihov mali omaž Masimu na Stradunu, mislim da je suze nam stale na put. Maja Grgić i sjajna ekipa glazbenika u pozadini. Vidjeli smo kratko atmosferu sa Straduna, zaista bilo je puno kao na samom dočeku nove godine, a ja se jako veselim daljnjim projektima Maje Grgić, Teja Martinovića, Alana Polcera i te sjajne ekipe koja surađuje. Evo sad, kao što sam rekla, Maja Grgić i Teo Martinović idu na Doru, držat ćemo im palčeve, što bi se reklo. Fantastična stvar, već je možete vidjeti na YouTube-u, a kao što sam rekla, ovih dana ćemo je svakako pustiti i u emisiji Sve u 16 i uopće u našem programu. Spot je zaista božanstven. Idemo mi sad na jedan kratak predah. Vikend nam je pred vratima, idemo vidjeti kakvo nas vrijeme očekuje. Većinom sunčano s umjerenom naoblakom, ujutro ponegdje u unutrašnjosti s maglom, na krajnjem istoku i jugu u prvom dijelu dana još umjereno do pretežno oblačno, mjestimice uz malo kiše. Vjetar većinom slab u Slavoniji i Baranji, ponegdje umjeren sjeverozapadni, na Jadranu slaba i umjerena, mjestimice u prvom dijelu dana i jaka bura. Poslije podne ponegdje sjeverozapadnjak, a navečer na sjevernom dijelu jugo. Najniža jutarnja temperatura od -1 do -4, a na Jadranu između 5 i 10 celzijevih stupnjeva, najviša dnevna temperatura od 8 do 13 celzijevih stupnjeva, a na Jadranu ponegdje malo viša. Na krajnjem jugu Hrvatske djelomice sunčano uz povremeno povećanu naoblaku. Ujutro će mjestimice biti umjerene bure, a zatim će vjetar biti slab. Jutarnja temperatura između 4 i 9, a najviša dnevna do 13 celzijevih stupnjeva. U gradu slične vremenske prilike, razmjenjivat će se sunčana i oblačna razdoblja i noć će biti vedra. Kroz jutro će puhat slab umjeren sjeveroistočni vjetar, koji će prema kraju dana slabiti. Temperature će se kretati od najnižih 6 do najviših 12 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu u nedjelju jugo, s kojim postupno stiže jače na oblačenje sa zapada, te će početak tjedna biti vrlo promjenjiv. Nedjelja oblačna, ponedjeljak kišovito vrijeme, a utorak oblačno. Temperatura zraka od 4 do 14 celzijevih stupnjeva.
Biometeorološke prilike će u većem dijelu zemlje biti razmjerno povoljne. U jutarnjim je satima ponegdje u unutrašnjosti moguća magla, zbog čega upozoravamo na adekvatnu zaštitu. Meteoropati i kronični bolesnici na krajnjem istoku i jugu zemlje mogu još u jutarnjim satima osjećati manje tegobe uzrokovane vremenom. Tijekom dana većinom sunčano vrijeme, mnogima će podržati dobro raspoloženje i koncentraciju. Znate kakvi su umjetnici, oni se malo unesu u taj svoj umjetnički svijet, malo zapričaju, malo kreiraju i zaborave da su negdje trebali biti. Paolo Tišlerić, ravnatelj kazališta Marina Držića, mi malo kasni, ali nema veze, zato što ćemo ja i kolegica Dalija nastaviti razgovor. Imamo mi vazda materijala, nema tu brige. Dalija, ono što smo pričali, dakle vezano za novu programsku schemu radi Jug. Imamo mi tu još toga za dodati. Dakle, naše slušatelje, odnosno gledatelje, pozivate da vam šalju i prijedloge na društvene mreže. Da, mislim, to je tako lijepo kako su ovdje u našoj kući mediji u sinergiji. Možete gledati televiziju i slušati Radio Jug, dobivati informaciju, kvalitetnu glazbu, sadržaj gdje možete otići kao što smo i ranije spomenuli, i to je stvarno jedan veliki plus. Ja sam jako ponosna što sam dio toga i što je to mogu kreirati možda nešto, sluškivati slušatelje. Kao što sam rekla ranije, jako volim pitati, znati, tražiti odgovore i što popraviti. Ono što bi ja voljela da naši dragi slušatelji i gledatelji poprave, voljela bi da nam se više obrate preko društvenih mreža. Danas nekako sve ide preko toga. Imamo i mail, i Facebook, i Instagram. Što bi oni htjeli? Prijedloge za glazbu. Da sudjeluju u kreaciji našeg medijskog sadržaja. Da, mislim, stvarno, evo, ne želim uopće biti skromna. Dobili smo puno pohvala na dobru glazbu, dobar sadržaj, na informacije koje su stvarno točne, provjerene i trenutku. I zato ja jako volim radio. Ako se sad nešto dogodilo, ja ću sada prenijeti slušateljima. Ako je sad gužva u tom trenutku, ja ću im sada prenijeti to. To je stvarno nešto. Ne umanjujem ja televiziju, ali meni je radio u krvi i meni je to nešto stvarno posebno, da se razumijemo, ja jako volim i televiziju. Upravo sam ali to htjela reći, dakle ti si isto na televiziji kao riba u vodi, ali ono, radio je broj jedan. Jes, ne bi to mijenjala ni zašto na svijetu, i opet kažem to, kad čujem da je radio zastario mediji, kad su meni moji govorili: ma dobro, radio, pa to će ti proći. Ma neće, ovdje će biti ljudi. Ne može ništa novinu meni zamijeniti koju ja čitam i držim je u rukama, ni jedan mobitel. Ništa mi to ne može zamijeniti, ni tablet, ni bilo što slično. A isto tako radio koji mediji prilagodi se. Možemo voziti, obavljati kupnju, bilo što, i slušati radio. Točno. Ali naravno, televizija je ono za popodne, kad se dođe sa posla, sjedne s obitelji, gleda ovako emisije. Naravno, i naš dnevnik, i naš večernje emisije, a radio je ono jutarnju. Tako je. Sve ima svoje. Evo, gost nam je stigao, iz režije. Mislim da smo sad onako sve glavno... Ja sam sad zadovoljna, sad sam sve što sam htjela. Rekla sam, naravno, evo, još jedno ih pozivam da nam se obrate preko medija i da nas nazovu na telefon, rado ćemo ih poslušati. Sad ti puštam gostu, dobro, hvala ti još jednom. Još kakvih novita, ti svakako ćeš ti mene avizat, što bi se reklo, pa ćeš doći. Hvala dalje. Hvala tebi. Mi idemo na još jedan kratak predah, a onda u studiju, kao što sam najavila, Paolo Tišlerić. Ukorila sam ga što kasnije, ali sve mu opraštam, s obzirom da ga nisam jako dugo vidjela, pa sam ga se uželila. A s druge strane, naravno, program je ono zaista sjajan, tako da sam jako sretna, jedva čekam da to podijelimo s vama. Paolo, dobar dan i dobro došao. Pa evo, isprike gledateljima na kašnjenju, imali smo jedan sastanak oko večere od Kandelore, tako smo se lijepo opustili. Kad sam vidio Ivanin poziv, znao sam da će biti dužan piće cijelu ovu godinu. Slušaj, sad idemo najprije se kratko osvrnuti na ovu sjajnu priču u Varaždinu. Tamo si isto postavljao orašara, s tim da je bila njihova postava glumaca, balet i sve. I bilo je sjajno, a mi ćemo malo vidjeti i te fotografije. Pa da, evo, zapravo iznenadio me taj poziv intendantice Senke Bulić, koja je gledala zapravo predstavu u Dubrovniku i došla na ideju, pošto i Varaždin ima svoj
plesni, odnosno baletni studio Vindija, da naprave sličnu takvu jednu priču. Stvarno sam zadovoljan i sa ansamblom i sa zapravo nekakvom energijom u kazalištu koje je Senka donijela. Sam se pitao je li moguće nakon zapravo ovog mog zagrebačkog Orašara koji smo radili potpuno dramskog, pa ovdje u toj sinergiji sa umjetničkom školom Luka Sorkočevića, da li je uopće moguće sad nešto novo napraviti. No, međutim, kako je tamo, sam naišao na neke zapravo jako zanimljive glumce i Senka ima strašno puno energije kojom želi napuniti taj ansambal i tehniku i sve. Stvarno smo nekako radili inspirativno i bilo bi zapravo jako lijepo i da i razmijenimo te predstave, ali u tom smjeru smo i krenuli od kada je Senka postala ravnateljica. Da. Pokušavamo povezati Varaždin i Dubrovnik, tako da ipak radimo tu koprodukciju Majka Hrabrost, koja će sigurno biti... To je ta najava koju jedva čekamo. Pa da, mislim, nekako svi smo i zbog Ukrajine senzibilizirani za te ratne teme, tako da ove godine kazalište donosi dva takva naslova. Jedan klasik Bertolta Brehta, Majka Kuraž i njezina djeca, koji su svi sigurno gledali legendarni film sa Meryl Streep i vjerojatno neke kazališne interpretacije. Isto tako radimo tekst Dječak Davora Špišića, suvremeni dramski tekst jednog od našeg najnagrađivanijih pisaca koji je dobio nagradu Marina Držića prije nekoliko godina. I tad smo već počeli razgovarati o tom tekstu i o postavljanju u Dubrovniku, baš zbog te nagrade. I sad se pokazala idealna prilika, korona je nekako završila, vratili smo se u normalne produkcijske uvjete, više ili manje. I mislim da je baš ta nekako nova ratna situacija u Europi ponovno aktualizirala sve te teme koje smo mislili da su iza nas. Tako da kazalište evo ima nekako dva antiratna komada koje oba dva na svoj način i svojih rekursa govore o tome koliko je koliko zapravo ti mali ljudi stradaju od rata, makar možda netko ima i profit i interes u tome. Tako da evo, uključili smo se nekako ovom sezonom u te tekovine koje možda nisu nekako lijepe i pozitivne. Ma tako je. No međutim, mislim da će jedan drugi komad, sad kad smo za te teme senzibilizirani, se puno drugačije gledati nego bi se gledali u neka druga vremena. Tako je. Slažem se definitivno da ta pitanja treba otvarati koliko god teška bila, pa i na ovom umjetničkom nivou. Ali ono što mene jako veseli, imamo jako puno i tih veselih, sjajnih stvari. Evo, nedavno smo imali Mačka u čizmama, a ono što nam slijedi, a doće tu i dvoje glavnih glumaca u ponedjeljak u studio, pa ćemo mi još detaljnije, ali s Paolom ću ovako vrlo kratko, Umišljena mišica. Pa da, evo, moramo spomenuti Mačka u čizmama, jer kad su nas nazvali turističke zajednice, koja je kao rekla, pa ajmo nešto u ovom terminu kad se ništa ne događa napraviti za djecu, išli smo sa premisom, pa dobro, netko će doći. No, međutim, nastala je takva navala. Odlično. Evo, moramo se ispričati svima koji nisu došli do karata za Mačka u čizmama. Svi oni imaju priliku idući vikend gledati Umišljenu mišicu, predstavu u produkciji Astera u kojoj igraju naši prvaci Mima Brautović i Edi Jertec. Isto tako pripremamo novu predstavu, musical za djecu i mlade, Čarobni frulaž. Dakle, bit će još puno programa za djecu i mlade. No, međutim, evo, stvarno nismo mogli ni misliti. Ispričavamo se svima koji nisu došli do karata. No, međutim, Mačak u čizmama je u 15 minuta od kad smo stavili karte u prodaju kompletno razgrabljen, tako da evo, moj Žarko iz marketinga već danima odgovara nesretnim našim sugrađanima koji nisu uspjeli doći do karata. Evo, Mačak će biti prepun, a nadam se da će i Umišljena mišica, čije ćeš protagoniste ugostiti u emisiji, a i Čarobni frulaš sredinom drugog mjeseca biti prepuni, isto na veselje i radost našim najmanjim sugrađanima. Ma to je divno, a ono što je meni još jako
jako drago je da vi imate fantastičnu suradnju sa školama, tako da se naše najmlađe već od malena počinje navikavati na kazalište i naravno praviti ih ovisnicima o kazališnoj čaroliji, jer to ono, ako se navučeš ko mali, onda ostaje cijeli život. A s druge strane, jako je teško odrasle ljude pridobiti na kazalište. Pa da, u zadnje vrijeme se puno priča o demografiji i priča se zapravo o nekom, kako bi rekao, snižavanju standarda u smislu da kao mladi ne žele ići u kazalište. Nekako iz ove moje 4 godine rekao bih da mladi žele ići u kazalište, mm-hmm, i da su nam oni stvarno postali glavna publika. Da. Tako da mislim da ono na što moramo paziti je da držimo kvalitetu repertoara, mm-hmm, da radimo zanimljive naslove, da budemo u korak sa trendovima, opet da ne zaboravimo naše klasike i sve ono na čemu smo i mi odrasli. Mm-hmm. Tako da nekakav balans između toga je ključan, a evo sad pripremamo Čarobnog frulaša, opet će biti veliki ansambl s nama na sceni, grupa Step & Jazz, Kolarini, dakle velika predstava sa puno gostiju. Marija Gracio je napisala jedan sjajan musical. Moram priznati da smo 2 godine nekako brusili tu ideju. Željka Turčinović, Marija Gracio i ja smo dugo tražili koja je za tu bajku koja je vrlo neobična. Braća Grimm inače pišu neobične bajke. Da nađemo neki pravi način kako bi tu bajku ispričali publici. Mislim da će biti čarobno, a ono što će biti sigurno našoj publici zanimljivo, da će s nama svirati i live orkestar. Sjajno! Gdje ćete se smjestiti svi? Pa daćemo sve od sebe, ali evo zapravo 2 glazbene predstave, jer naime i Krešo Dolenčić koji režira Majku Kuraž, će postaviti Majku Kuraž sa orkestrom. Mm-hmm. Nakon toga Čarobni frulaš isto sa orkestrom. Dakle, evo nekako čini mi se da Od dana od amora, koji je stvarno bio jedna velika predstava koja se puno spominje u kazališnim kuloarima, ćemo imati za redom 2 projekta u kojima će koji će biti glazbeno dramski i koji će, nadam se, i zasjenit uspjeh Dana od amora. Velike su ovo riječi, ali ja vjerujem da će to tako biti. Čim si spomenuo ko tu sve radi, Marija, posebno moram je i pozvati u emisiju ovim povodom. Bila je ona, nema tako davno, ali nije se pohvalila, ona je onako samozatajna. Mare, dođeš mi na red. Imamo i sad 21.1. jedan autorski projekt, također plesnu predstavu. Pa da, Karoling je autorski projekt Petra Hrašćanec, koja je kod nas sad već dosta zastupljena kroz svoje projekte. Bila je sa svojom plesnom monodramom Love Will Tear Us Apart, koja je nastala u koprodukciji sa Lazaretima prije 10 godina i ovo je, ja mislim, bila 100. izvedba ili jedna od tih jubilarnih baš ovdje u Dubrovniku, u kazalištu Marina Držića, i uspostavili smo tu suradnju i trudimo se nekako dovoditi eminentne plesne predstave. Čini mi se da je publika ovdje, za razliku od recimo nekih drugih sredina gdje su baš plesne predstave čak i popularnije od dramskih, ovdje nekako još uvijek nije našla svoj korijen. Tako da, kroz ovu godinu, evo i Ministarstvo kulture podržava sa jednim lijepim financijskim iznosom zapravo ta gostovanja plesnih predstava, da bi nekako senzibilizirali našu publiku baš za suvremeni ples. Predstava Karoling je predstava koja se bavi zapravo tradicijom Božića, ali na suvremeni način. Kroz božićne pjesme donosi suvremeni ples. Izvedba će isto tako za našu publiku biti besplatna. Sjajno. Tako da pozivamo sve koji vole ples, koji vole božićne pjesme, da dođu i osjete zapravo neki dašak te božićne atmosfere u jednom novom ruhu. Iako je prošla, nema veze. Pa nema veze, još smo uvijek nekako tako, u festama uvijek i tu do kraja siječnja. Zapravo je to sve još uvijek aktualno, a kako tako su oni premijeru tek imali, zapravo
tik pred Božića mi smo bili okupirani našim orašarem. Naravno. Ovo je bio prvi slobodni termin da ih ugostimo. Ne, i sjajno, još uvijek je vrijeme, naravno. Ja sam neki dan čula da se Bor zapravo drži okićen do Kandelore. Eto ga, tako da je apsolutno pravi moment i da još malo uživate u božićnim pjesmicama. Odmah dan iza, 22. siječnja, Tesla prilagođavanja anđelima, o čemu je riječ, evo ovdje vidimo, zamolit ću režiju da stavimo ovo preko cijelog ekrana, tako da vi možete zabilježiti sebi i rezervirati te datume. Paolo. Pa da, zapravo Tesla je uvijek zanimljiva tema, nekako Tesla kao jedan genijalac uopće u našoj... A sad ne bih rekao samo znanstvenoj, nego na vrlo, vrlo širokoj filozofskoj nekako sceni prisutan. Možda i premalo obrađena tema zapravo od Pandurove legendarne predstave na Brijunima koja se bavila Teslom. Nismo imali u kazališnom smislu obrađenu tu temu. Sigurno zanimljiv, Vlado Posavec Tušek je bio skoro pa nekako pridruženi član ansambla za vrijeme Jasne Jukić, ovdje igra u mnogim predstavama i drago nam ga je ponovno ugostiti na našim daskama, makar ovako na samo jednu večer. Mislim da se radi o uzbudljivoj predstavi koja je imala velike uspjehe, gostovala stvarno posvuda i mislim da je jedna poslastica ovako za otvaranje ove dramske sezone dok mi pripremamo Majku hrabrost. Sjajno, evo, veselimo se svemu. Ovome zaista programa i te kako ima, što sam malo prije pričala s kolegicom Darijom, nemojte zaista pričati da u Dubrovniku nema sadržaja. Mislim, ako redovno pratite, da se i te kako možete uvjeriti da smo po tom pitanju dobro, dobro pošli naprijed i meni u zadnje vrijeme, Paolo, bude dilema gdje ću prvo, a ne gdje ću poći. Evo, čak i u ovim mjesecima koji se smatraju ono apsolutno mrtvim mjesecima. Pa dobro, na nama je zapravo na ustanovama u kulturi da naravno u sezoni uvijek ljetne igre preuzmu taj primat i trebaju preuzeti. One su najveći festival u državi i zbilja imaju svoje mjesto među građanima grada Dubrovnika, a i nacionalno i šire. No međutim, stvarno je na nama da osmislimo program za građane u ovim mjesecima kad se zapravo ne događa puno. Čini mi se da zbilja naši sugrađani redovito prate naš program, da dolaze na predstave, da odlaze nekako sretni i zadovoljni. I zbilja što smo pričali tisuću puta, lijepo je poći na predstavu, poslije popi piće i nekako ispuni se taj vikend. Mi stvarno sada svaki petak i subotu imamo predstave, trudimo se popuniti tjedan sa predstavama, dovodimo isto u tom tjednu feste, bit će mnogo koncerata koji su organizirani. Fest od Klapa, Radio Kaj organizira jedan koncert. Tu će biti Goran Karan i prijatelji. Jedna mala predstava, jedna monodrama, 10 pjesama koje su označile kraj mog ljubavnog života u izvedbi Ivana Ožegovića. I kao šećer na kraju 4. veljače, Ana Karenjina. Dakle, jedan ispit studenata akademije koji je zbilja na zagrebačkoj kazališnoj sceni ostavio veliki trag. Dora Ružjak-Podolski je napravila jednu predstavu koja je trebala igrati samo kao ispitna produkcija. Na kraju je ušla u repertoar Zagrebačkog kazališta mladih i odigrali su 10 predstava i stvarno mislim da će nekako za kraj feste biti jedan ono lijepi šlag na tortu. Sjajno, zaista svega. Ja se moram još malo vratiti na orašara. Ono što smo propustili spomenuti, svakako je više nego vrijedno spomena, da ste imali 4 izvedbe, 1000 posjetitelja u Hrvatskom narodnom kazalištu u Šibeniku sa našim orašarom. Pa da, naš orašar je izazvao jednu takvu euforiju u Šibeniku, kako igramo već ovdje predstavu više od 30 puta i zaboravili. Ali kako Šibenik nema baletnu školu i zapravo nema tradiciju baleta, ovo je bio prvi orašar koji su mnogi od posjetitelja vidjeli.
I stvarno smo se nekako napunili pozitivnom energijom jer smo imali osjećaj kao da ponovno imamo premijeru. Da. Jer ta zahvalnost, taj sjaj u oku od publike koja zapravo nikad nije vidjela balet i nije imala priliku u svom gradu gledat Orašara je stvarno divna. Tako da moram pohvaliti ansambl. Stvarno smo uživali i ono što mi je divno, što nakon više od 30 izvedbi dalje imaju taj žar u izvedbi te predstave, a isto tako i naše balerine koje čini mi se iz predstave u predstavu rastu i sad su već skoro pa profesionalne i stvarno sam ponosan na njih jer kad su ta neka goluždrava djeca došla, ja sam mislio mi ovu predstavu nikad nećemo završiti, a mi sad imamo prave plesačice koje stvarno nadam se da neke od njih imaju i veliku karijeru u baletu. Ma imaju, ja sam isto sigurna, sjajna je to ekipa, sjajna sinergija koja se dogodila i to nećemo se uopće prisjećati u koliko teškim uvjetima. Sad ipak, Paolo, lakše se diše i lakše je planirati i gostovanja i koprodukcije, jel' tako? Pa ono što stresno je ono bilo cijelo razdoblje. Ono što je svakako lakše je to što nemamo više ta ograničenja publika i čini mi se da malo i među našom publikom prestaje taj strah. Jer najgori je bio taj strah koji se uvukao među ljude da ako uopće izađu iz kuće i dođu na neko događanje da će se automatski zaraziti. Mm-hmm. I jedno vrijeme smo stvarno imali problem, bez obzira na to što nam se stvarno publika podržavala cijelu ovu korona krizu. Mi smo zbilja bili zatvoreni samo ona prva 3 mjeseca lockdowna, poslije smo radili sa korona mjerama, trudili smo se zapravo osigurati uvjete da se naša publika osjeća sigurno, no međutim nikad to nije bilo ono puno gledalište i onaj aplauz na koji smo navikli. Da. I to je zapravo najbitnije što se dogodilo. Sredstva su i dalje iz gradskog proračuna ograničena, mi i dalje radimo u ograničenim nekim uvjetima, ali evo trudimo se da to naša publika ne osjeti i nekako mi je drago da oni zbilja nas podržavaju. Čini mi se da ih je sve više i nadam se da će se taj pozitivni trend i nastaviti. Ma hoće, samo da se još te financije vrate na svoje, ali nadamo se jednoj dobroj sezoni na rangu one 2019. slavne o kojoj se i dan danas priča, pa bi onda negdje se to malo valjda moglo početi vraćati. Jel? Kome ćemo dati ako ne našim vrijednim djelatnicima kulture koji su itekako potegli u tom razdoblju. Meni je fascinantno i ako sam to već spominjala, spomenut ću još jednom, uvjeti u kojima ste vi radili su bili maltene nemogući za iskreirati ono što ste iskreirali, ipak ste uspjeli od toga da ste doma sami tražili glumci kostime, šili kostime, sve ste nešto kemijali, ali ste iskemijali i to vrhunske proizvode kojih se ne bi posramile ni evropske prijestolnice, zaista. Pa ne, zbilja sam ponosan na zapravo i tehničku ekipu i ansambl koji su svi rekli ajmo raditi po bilo kakvim uvjetima i nekako se iz toga stvorila jedna stvarno lijepa kreativna energija i sinergija, što je zapravo najbitnije jer kazalište nije nekakva solo igra u kojoj možete sad reći ja pa nitko drugi. Bitno je zapravo da svi zajedno radimo jer uz te glumce na sceni postoji tu i cijeli niz ljudi oko scene koji moraju dati sve od sebe da bi ta predstava izgledala vrhunski. I zapravo tek kad se uspostavi ta sinergija možemo pričati o tom proizvodu koji se dogodi. Nekad to bude malo bolje, nekad malo lošije, nekad se nešto ne sviđa, nekad nešto intrigira, provocira i to je isto, kazalište isto ima tu ulogu da zapravo propituje neke ustaljene, kako bi rekao, društvene pozicije. Prema tome, to je sve normalno i normalno da se nekom nešto ne sviđa, ali je isto tako lijepo kad možete stvarati u jednoj poticajnoj atmosferi gdje zapravo svi rade zajedno. I u tom trenutku onda možete biti sigurni da imate vrhunski proizvod, a drago mi je nakon evo sad završenog ovog mog prvog mandata da mogu reći da imam jedno kazalište koje stvarno diše sa gradom i koje je na razini i drugih kazališta u Republici Hrvatskoj. Paolo, tebi je bilo jako lako prodisat sa gradom. Sad je prodisalo u potpunosti, što bi se reklo, punim plućima i kazalište. Sad je dalje, vjerujem, i lakše, jel tako, nakon što si onaj prvi izazov uspješno preskočio. Pa da, ne bih rekao da je lako, nego bih rekao da je sad normalno. Odnosno,
Ono što je zapravo možda bilo najteže je dati taj prvi impuls. Mm-hmm. Jer činilo mi se kao da ono ispred sebe imam jedan bedem koji je nemoguće promijeniti, a zapravo se sve nekako posložilo i mislim da je zapravo Dubrovnik ima jednu prednost, koliko je ta izoliranost nekada problem u smislu nabave nekih mm-hmm. stvari i toga, toliko je i prednost da ovdje ljudi dođu i mogu se potpuno posvetiti radu na predstavama. I to je zbilja jedan blagoslov koji sam evo sad osjetio, na primjer, u radu u Varaždinu, kako je Zagreb blizu, neki su glumci non stop morali putovati i to tako zna remetiti i koncentraciju i onda vi imate umorne glumce s kojima je nekad teško raditi jer naprosto ta putovanja i drugi poslovi im uzmu koncentraciju. Ovdje, na sreću, nemaju gdje putovati. Tako je. Ovdje je u smislu kazališnog procesa da, lakše i ljepše jer su zapravo ljudi potpuno fokusirani mm-hmm. na taj projekt koji rade. I onda su potpuno posvećeni. Tako je. To je jedan blagoslov, a i nešto što je zapravo za nas režisere posebno bitno, a to je da imamo potpunu koncentraciju tih ljudi koji su u projektu sad tu koncentrirano na to što radimo. Znaš što mi je sad ekstra drago? Inače, samo slušamo nedostatke te izoliranosti. Evo, da čujem nešto dobro što nam je izoliranost donijela. Ovo je sjajno. Dakle, glumci su potpuno posvećeni. Vjerujem da je tako u nekim drugim branšama. Dakle, potpuna posvećenost. Ipak, sad si s ovim Varaždinom napravio jedan odmak, što je uvijek kažu dobro. Pa je, taj Varaždin mi je donio odmak, ali nekako mi je bio i prilika, pošto sam tamo bio fokusiran na taj projekt, da složim zapravo ovu kazališnu sezonu, koja je isto tako za nas naravno izazovna. Biće tu puno zanimljivih projekata koji su već neki nastale, su ideje već u 2020. No, međutim, zbog krize naravno se nisu mogle realizirati. Pa je to sve nekako čekalo da se napokon i dogodi, tako da mi je drago da imam osjećaj da je ova sezona nekako sezona čišćenja zapravo tih zaostataka i povratak pravi u normalno. Mm-hmm. Jer evo najavili smo Čarobnog frulaša koji se već 2 godine isto tako rađa polako sa Marijom i Željkom. Nakon toga Majka Hrabrost, nakon toga Dječak Davora Špišića koji su tako 2020. Mm-hmm. dobio tu nagradu Marina Držića. Dogovorili smo se da se odmah postavlja, čekuje projekt 2 godine. Nakon toga, evo nešto što sigurno će razveseliti i naše umjetnike i sugrađane, koprodukcija sa Dubrovačkim ljetnim igrama. Mm-hmm. Na otoku Lokrumu radimo roman Ivane Lovrić-Jović, Vidi kako Lokrum pere zube. Sjajno. Što će sigurno biti jedan veliki kazališni hit i nekako svi, čini mi se, čitaju roman i potičem sve koji nisu pročitali taj roman da pročitaju taj izvanredan roman, jer je zapravo nevjerojatna ta Ivanina senzibiliziranost i za grad, koliko je ona vezana za Dubrovnik, a isto tako bježala od njega. Mislim da je to ono što nekako taj odnos s ocem, s majkom, nešto vrlo onako općenito ljudski što svakog zanima. I svak se može identificirati. I uspjela je progovoriti na jedan vrlo zanimljiv umjetnički način o svim tim nekim temama koje nas muče, tako da mislim da ćemo napraviti jednu baš onako umjetnički zanimljivu predstavu koja će se svakog ticati. Tome se jako radujemo, a Ivana je svakako bila tu u studiju prošlo ljeto. Mi se onako ljetima družimo i znam da je bila jako iznenađena da je taj roman uopće privukao pažnju da se adaptira, ali imamo još jednu zanimljivu stvar vezano za Ivanu Lovrić-Jović koju moram napomenuti. To je taj neki musical koji se kuha i koji ja jedva čekam. Ne znam jesi ti čuo više o tome. Pa musical će se sigurno dogoditi. Dakle, Nikša Kušelj i Ivana Lovrić su napravili jedan prijedlog i nadam se da će se kroz neke iduće sezone, no međutim, kako smo svi bili blokirani tim zapravo glupim i korona mjerama i rezovima u proračunu, jer ne može se naravno u 2 godine nadomjestiti ta golema rupa koja je nastala u proračunima. Tako da za tako jedan veliki opsežan projekt naravno treba i puno financijskih sredstava. To je zapravo musical. To je zapravo za one koji ne znaju, jedan veliki, da pojasnimo, veliki musical za koji treba jedna prava produkcija, a to se nažalost u skromnim produkcijskim uvjetima ne može raditi.
ali jedva čekamo. Mislim da se radi o nekim tamo 70-im, 80-im godinama prošlog stoljeća. To evo, samo dok spomenemo već izaziva nostalgiju, a negoli kad to vidimo na sceni. Ma da, pa publika voli mjuzikle. Mi smo se tako najavili mjuzikl Dundo Marove, no međutim shvatili smo da bi to naprosto dovelo kazalište u bankrot u ovim uvjetima. Prema tome, naravno, na svim sa tim projektima radi, oni će svi biti napravljeni, no međutim, stvarno ne možemo ići ispod nekih kriterija. Dakle, ovo je meni prva čut u planu, je musical Dundo Maroje, mi pamtimo onaj dželov Dundo Maroje tamo na Poljani, ali znači, ponovit će se. Pa da, zapravo ideja je napraviti sa našim glumcima iz kazališta, uz naravno neke popune, ponovno taj musical. Mi smo krenuli zapravo i u razgovore sa Dubrovačkim simfonijskim orkestrom koji je pozdravio taj projekt. I sa zapravo našim, svi su se nekako veselili, naravno. Čak su se neki umjetnici malo i počelo je već lobiranje ko bi što igrao, ko bi što trebao, kao što je to i normalno. To je divno. Među kazališnim umjetnicima, jer svi žele biti Petrunjela i svi žele biti Pomet, tako da to je nekako bilo i šarmantno gledatno, međutim, evo, kad se stvore prilike, dogodit će se i to. Da, to je zaista veliki projekt. Vjerujem da to treba pričekati. Ali neka je dobro, Paolo, pretpostavljam i da stvari pričekaju. Ono što se reče da sazre ideja i onda i realizacija, mislim, bude nekako bolja, lakša. Pa evo, kao što na početku razgovora smo spomenuli tog Davora Špišića i taj zapravo tekst Dječak, koji kad je dobio nagradu, se meni učinilo da ga treba postaviti u Dubrovniku, jer je nekako i moj cilj postavljati suvremene hrvatske dramske pisce ovdje na sceni kazališta Marina Držića. I onda se dogodila kriza, pa smo odgodili više puta to i zapravo se nekako fantastično sa tim žalosnim okolnostima rata u Ukrajini dogodilo da su ratne teme ponovno postale aktualne, a kako taj tekst baš govori o tom teškim zapravo posljedicama ljudi koji se okoriste ratom da bi zaradili. Ratni profiteri. O ratnim profiterima, tako je. Baš je sada nekako trenutak da se taj tekst postavi i mislim da će se sad gledati u novom ruhu. Tako i ovo. Mislim da je nekad potrebno i malo prilagoditi program. Ako se shvati da se nešto ne može napraviti kao što bi trebalo biti, raskošno, veliko i bogato, da pričeka neka bolja vremena, a ta vremena će sigurno doći. Da, bolje nego ići na mišiće, pa onda imati nekakav poluproizvod, je li tako? Pa poluproizvod nikad ne prođe. Zapravo, meni se već i kroz moju karijeru puno puta dogodilo da kad nešto otpadne, otpadne s razlogom. I nekad sam se pitao, kao kad sam bio mlađi puno nego sada i sad nisam star, ali sam se pitao zašto sad ovo nije uspjelo, a na kraju sam shvatio da mi je to sve nekako i pomoglo u karijeri, da su mi stvari dolazile baš u onom trenu kad sam za nešto bio spreman. Mislim da svi to shvatimo kroz život. Samo kad prođe vremena, kad se dobro prvo izljutimo, dobro budemo bijesni i onda odložimo, zaboravimo i onda nakon nekog vremena kad se složi ta šira slika, onda nam dođe onaj klik. I to se ponovi više puta i onda onda kroz neko vrijeme počnemo i vjerovati malo više životu. Pa to je sve proces odrastanja. I mislim da je to isto tako bitno. Mi naravno svi kad upišemo kao umjetnici akademiju, onda svi mislimo da smo se rodili za najveće stvari, a zapravo je puno puta ljepota u malim stvarima i u njegovanju i dobrih kolegijalnih odnosa, jer svatko može napraviti nešto jednom genijalno. Naš posao je takav da mi iz večeri u večer igramo predstave i da zapravo rasteš nekako sa svakom odigranom predstavom, sa svakim novim tekstom, tako da nisu stvari baš tako jednostavne i ovo je zapravo trka na duge staze. Nisu jednostavne, nisu ni crno-bijele. A u ovom poslu je vrlo lako pregoriti, prema tome... Generalno, ja mislim da nas jako lako pregoriti, tako da to bi nam svima trebala biti ono u glavi u svakom trenutku da se znamo zaustaviti ili što bi se reklo povući ručnu. To što si rekao je zaista sjajno i mislim na sve primjenjivo, ne samo na umjetnost. Ono, kad smo pisali akademiju, mislili smo, ja sam rođen za velike stvari ili ja ću samo raditi Hamlete i tome slično, ali zapravo, kao što kažu, nema velikih i malih uloga, ali tako?
nego što ćeš ti od nečega napraviti. Pa umjetnici su napravili karijere iz najmanjih uloga. U krajnjoj liniji najljepši primjer toga možda u hrvatskom glumištu je Pero Kvrgić, koji je stvarno znao od jedne rečenice napraviti ulogu i to antologijsku ulogu, i mislim da bi to trebao biti neki smjer svim mladim umjetnicima da zapravo rastu, uče od starijih kolega i onda kad dobiju priliku, neću nikad zaboraviti, Pero je već bio u ozbiljnim godinama kad je odigrao Puka u režiji Aleksandra Popovskog u Gaveli. Mislim da je to najbolji Puk kojeg sam vidio i kojeg ću vidjeti u životu, jer taj njegov šarm i taj zapravo to iskustvo koje iz njega izlazilo, to je stvarno nešto od čega svako može naučiti. On je zaista genijalan. Evo, kad smo sad pričali o tim malim, velikim ulogama, odmah sam se sjetila Jacka Nicholsona, Easy Riders, i ono, zapravo manje više sporedna uloga, ali zasjenjuje sve ostale, tako da apsolutno, apsolutno nije važno, jel tako, koliko je rečenica i koliko je pojavljivana na sceni. Ma naravno, ali u principu tu su uvijek i dramski pisci, redatelji, koji nekad, čini mi se, i ne dobiju to povjerenje koje bi trebali, jer za zapravo rad na tako malim ulogama najbitnije je to povjerenje. Jer zapravo vi u tom smislu morate slijediti nečiju viziju. Ako je nečija vizija zanimljiva, iz nekog najkraćeg pojavljivanja na sceni možete zapravo napraviti maksimum. Tako da se, evo, ja u svom nekako osobnom umjetničkom radu pokušavam uvijek trudi davati prostor, bez obzira na malu ili veliku ulogu glumcima, da nešto naprave. I kad god bi neko došao sa nekom idejom, trudim se to podržati i napraviti prostor, a to na kraju ono što publika i najviše voli. Čini mi se da i te neke minijature na kraju dobiju najveći pljesak. Pa evo, tako, gledao sam neki dan u HNK u Zagrebu Šišmiša, fantastična predstava u režiji Krešimira Dolenčića. Jedna najsitnija, Ozren Bilušić je igrao tog jednog, ne znam, vjerojatno je naša publika i gledala Šišmiša i zna otprilike, to on je upravitelj zatvora. To je jedna minimalna uloga. Koja je dobila najveći pljesak. Koja je dobila najveći pljesak i oduševljenje, da je on tog pijanog upravitelja zatvora igrao sa takvim šarmom da je zasjenio sve protagoniste. Paolo, isteklo nama vrijeme. Morat ćemo uvijek ponoviti uskoro. Uvijek premalo vremena. Uvijek kad smo u ugodnom društvu. Hvala ti lijepo. Hvala na pozivu i vidimo se u kazalištu. Mi se gledamo sutra. Naravno, vi pratite kazališni program i naravno idite na predstave, vodite dječicu. Kao što ste čuli, ima svega sjajnoga, tako da ne propustite. Ne propustite ni sutra emisiju Sve u 16 u iste ure. Ja vam želim ugodan ostatak dana.